Da, ljubav, sreća. Čuli smo danas o sreći i zadovoljstvu. Čuli smo danas Hrvoja koji kaže da nam neće ne želi više niti pričati kako je u Africi. Biti učitelj i poučavati mlade nikada nije bilo lako i nikada nije bilo bezopasno. Prenositi im ono u što vjeruješ, boriti se protiv dogmi, biti drugačiji, prenositi stvari utemeljene na znanosti, a ne na nečem drugom, nikada nije bilo lagano i bezopasno. Danas, ovih dana, gledali smo, slušali smo različite priče, različite stvari o tome kako je biti učitelj danas u Hrvatskoj. Je li to lagano, je li to teško? S čime smo sve suočeni? Što vide roditelji, što vide učenici? Znači, plaće, novac, tko među, ima li tu učitelja? 1, 2, 3, 50, 100, 250, ok. Neki su se suočili sa gnjevom roditelja, gnjevom učenika. Neki su rade u uvjetima koji baš nisu sjajni, nisu sve škole obnovljene, nisu materijalni uvjeti svugdje onakvi kakvi bismo priželjkivali. Poznat je ovaj crtić koji pokazuje za neke starije kako su roditelji reagirali, a kako danas se reagiraju na ocjene i ocjenjivanje njihove djece. Sve su to stvari koje zapravo posao učitelja ne mogu učiniti veselim i radostnim onako kako bismo to zapravo svi priželjkivali. Bili mi učitelji, roditelji ili učenici. Neće. Što zapravo tišti danas učitelja? Na prvom mjestu sasvim sigurno mnogima će pasti na pamet da nas tište plaće. Znači, te plaće ne odgovaraju zapravo težini posla, odgovornosti u kojoj se nalaziš. Probajte samo oni koji niste učitelji zamisliti kada trebaš nekog poučiti, a njemu to ne ide, što bi mi rekli, u glavu. Jedini način je da zapravo uđeš u tu glavicu, da uđeš u taj um bio on 6 godina ili 26. Da se poistovjetiš s njim. E sad imaš ih 20, 30, ponekad i 200 pred sobom. Sve to treba istovremeno žonglirati. Također i dalje se u situaciju u kojoj zapravo djeca sa sobom i mladi donose svoje probleme. Probleme od kuće, probleme iz društva, probleme međusobno. Odino se nađeš u ulozi socijalnog radnika. Sve to skupa radiš istovremeno na istom mjestu. Plaće često smatramo ne odgovaraju tome. Materijalni uvjeti. Učitelji su isto ljudi koji trebaju učiti, a ne dobivaju uvijek kvalitetno obrazovanje onako kako priželjkujemo da oni daju svojim učenicima. Materijala koje ćemo koristiti u nastavi od vrtića do fakulteta nikada dovoljno, sredstava nikada dovoljno. Nažalost, društveni ugled učitelja baš nije bog zna što. Još moja teta koja je učila učitelje mi je pričala kako je došao jedan roditelj, rekao, čujte, vi morate nešto napraviti s mojim malim, jer inače neće od njega biti niš, on će morati biti učitelj. Roditelji sve češće se svade i napadaju učitelje, a sve manje s njima surađuju na onome što im je zajednički zadatak. Od tih malih i malo većih napraviti naše buduće vođe. Nerijetko, i možda jedan od najvećih problema iz moje perspektive, učitelji moraju raditi stvari koje bi trebalo za njih obaviti socijalne službe, policija, sud, zdravstvo. Nerijetko moraš rješavati probleme nesređene obitelji, loših odnosa u lokalnoj zajednici, loših odnosa u razredu. Istovremeno poučavati i njih 20-ak. To su problemi koji tište sve nas koji se bave poučavanjem. Pitanje za vas. Tko je taj tko može, treba, ima moć promijeniti takvo stanje? Učiniti da obrazovanje i učitelji imaju status, da su cijenjeni, da imaju novaca i ostalih resursa. Recite mi jedno ime ili, ako nećete prozivati, onda jednu funkciju. Ja neću reći. Tko to može u državi Hrvatskoj? Tko ima moć dati pare za obrazovanje?
Tko? Ministar. Ko je jači od njega? Zoki. A ko je jači od njega? Ajde malo, ono, trodioba vlasti. Ko je jači od premijera? Sabor. 150 ljudi u Saboru. Dakle, tko to može promijeniti? Premijer i ministar obrazovanja. Bravo, pogodili ste. Saborski zastupnici. Ostali ministri. Opa, opet pobjeglo. Ostali ministri. Ali i oni koji zapravo u gospodarstvu odluče dati stotine tisuća ili milijone kuna za transfer nogometaša. I oni bi mogli nešto odlučiti. Oni koji odluče kupiti jahtu ili helikopter. Zašto ti ljudi ne vide koliko su škole važne? Zašto ti ljudi ne vide koliko je teško i važno biti učitelj? Zašto ti ljudi ne vide koliko je važno da djeca imaju sve što im treba kad su u školi? Kragu, pitam se, pa ko je njih učio? Ko je njima bio učitelj? Tko je propustio njima pokazati kako to se skupa važno? No dobro, mame i tate i djedove i bake, možda je kasno da optužujem. Pa se onda pitam, jer ja sam jedan od učitelja na nekoj razini, pa se pitam, šta je sa našim današnjim učenicima, mojim studentima? Što mi, današnji učitelji, radimo? Kakvi će ti naši današnji učenici biti za 20 godina? Kakvi će oni biti premijeri, saborski zastupnici, ministri i gospodarstvenici? Hoće li oni razumjeti? Što mi njih danas poučavamo, kako ih danas odgajamo i kakav im osobni primjer dajemo? Jer svi mi i roditelji i učitelji i svi mi sa strane koji nismo ni roditelji ni učitelji, ali se žalimo na školstvo, recimo gospodarstvenici, nam djeca ne dolaze dovoljno obrazovana ni na srednjoj razini, ni na visokoj, ni na visokoškolskoj. Nisu dovoljno dobro obrazovana za našu industriju, za ono što mi trebamo, zašto zapošljavamo, koga trebamo, zašto dajemo porezni novac kada djeca ništa ne nauče u školama i na fakultetima. Dakle, kad oni dođu u tu situaciju, ups, danas nas tehnika neće. Danas nas tehnika neće. Dakle, što je to što mi danas činimo? Što je to što mi možemo napraviti da bude drugačije? Znači, nema dvojbe uopće o tome da nam trebaju, mislim da ćemo odustati od ovoga, nema dvojbe oko toga. Lijepo zamišljeno, odradit ćemo to na starinski način. Nema dvojbe oko toga da nam trebaju plaće, da nam trebaju materijalni uvjeti. Svakome trebaju. Trebaju liječniku, trebaju odvjetniku, trebaju onom ko nam proizvodi kruh i mlijeko. No pitanje je zapravo, je li to sve što nas tišti kao učitelje? Je li to sve zbog čega nismo zadovoljni? Jesmo li se možda umorili? Jesmo li možda prestali se radovati djeci i mladima? Je li nam možda vaša vlastita struka, predmet koji predajemo, postao dosadan? Hoće li nam samo novac, materijalni uvjeti, donijeti zadovoljstvo i radost da ujutro idemo sretni u školu i sretni poučavamo? Zamislimo na trenutak, ovo je sekcija za snivanje, hajdemo na trenutak zamisliti. Evo, birat ćemo sada novu vladu, zar ne? Novi saziv Sabora, pa će oni izabrati novu vladu. I kao što čujemo u vijestima, sve će biti med i mlijeko. I sad će oni doći i daće dovoljno novaca za plaće. Učitelji će biti najbolje plaćeni ljudi u državi. Ovi drugi se neće buniti. Sve ćemo škole obnoviti, imat ćemo neograničenu količinu sredstava za terensku nastavu, za opremu, za laboratorije. I mi učitelji, koliko dugo ćemo sa ovakvim osmijehom ići na svoj posao? Tjedan dana, mjesec, godinu, 10? Je li to sve što nam treba, ti materijalni uvjeti, ili i nešto drugo? Jesmo li se umorili?
Jesu li nam djeca prestala biti radost? Je li nam struka postala dosadna? S kim mi radimo? Svaka profesija s nekim radi. Rijetko ko radi samo sa predmetima. Svi mi prije ili kasnije radimo s ljudima. Mi radimo, ove slike koje tu nismo uspjeli vidjeti, pokazuju nam tu mladost od vrtića do fakulteta, koja je znatiželjna. Tu mladost koja postavlja pitanja zašto je nebo plavo? Zašto kamen tvrd? Zašto magnet ne privlači željezo? Zašto muškarci ne daju mlijeko kad imaju bradavice? Ako mama i tata posvoje jednog dečka, hoće li meni biti brat? Zašto zagađenje ne počiste oni koji su ga napravili? Zašto ima nepravde na svijetu? Sve to njih zanima. Mi često kao učitelji, roditelji i ostali nemamo vremena razmišljati o pitanjima koje su njima važne. Ima toliko važnih stvari kojih moramo poučiti. Zamislite da ja sada vam kažem da od ponedjeljka morate ići na tečaj statistike, i to napredne statistike. Nakon toga morate savladati jedan predmet u kojem ćete naučiti 20 zakona na pamet. Onda morate učiti sanskrt. I sve to morate biti odlični učenici, jer vjerujte mi, to će vam sigurno za 10 godina trebati. S koliko biste entuzijazma vi to radili? A koliko pitanja imate na koje želite odgovora, niko vam ih ne daje? S kojom to arogancijom mi odrasli zapravo tu djecu tjeramo da pamte odgovore na pitanja koja njima uopće nisu važna. A da istovremeno pitanja koja njima jesu važna, ne stignemo im dati odgovor, ima toliko puno gradiva koje moramo dati. Znači, mi radimo sa mladima koji su strašno znatiželjni. Dok im mi ne ubijemo znatiželje više, šta će mi pitati kad već nikad nije dobio odgovor. Oni su uporni. Jeste kad vidjeli upornost djeteta na djelu? Pogotovo kad kaže mama, tata je dozvolio, tata, mama je dozvolila. Lukavi su, uporni su, neumorni su. Oni se ne boje riskirati. Vrlo često se ne boje riskirati zato što nemaju iskustvo da bi se trebali bojati. Ali mi nekad nemamo iskustvo da se treba bojati nečeg, pa svejedno se ne usudimo riskirati. Oni su zapravo svjesni nepravdi socijalnih. Jako. I jako ih smetaju. Sve dok ih ne natjeramo da oguglaju na to. Oni bi htjeli njima razgovarati ili bi mijenjati. Oni bi htjeli udomiti svakog mačića, psića, pilića, groznu neku svraku, glistu, zmiju. Kod kuće u školi. Ali uvijek ima neki racionalni razlog da to ne učinimo. Dakle, i znatiželjni su i puni su emocija i upornosti i risk taking. Koliko im pružamo prilike i u školi i kod kuće. Jer teško je povući granicu između roditelja i učitelja. Ja sam na fakultetu 28 godina i jedini sam i užasno idem na živce preostalih 500 zaposlenih, jer tumačim da bi mi trebali naše studente naučiti koristiti WC. Kažu mi da ako ih mater to nije naučila, to nije naš posao. Ja se s tim nikako ne mogu složiti. Ovih dana povela se diskusija na jednoj našoj profesionalnoj mailing listi američkog jednog velikog udruženja softveraša, bili trebali zapravo pojačati poučavanje softveraša etici i etičnom ponašanju, a sve isprovocirano ovim skandalom sa Volkswagenom, gdje je netko isprogramirao softver da prepoznaje da li motor radi na testu, pa onda ne zagađuje, ili si stisnuo gas kad se juriš do Osijeka, pa onda nije važno koliko zagađuje, glavno da troši malo i vuče jako. Bili trebalo softveraše tome poučiti? Meni nema velike razlike između korištenja WC-a i etike. Jedan grafit u WC-u je rekao, imati WC je pitanje civilizacije, a način kako ga koristimo je pitanje kulture. Znači, to su stvari koje bismo mi svi nekako trebali razmisliti imali veći ili manji prioritet. Hoćemo li poučavati povijest kao telefonski imenik? Brojka, ime, brojka, ime, brojka, ime. Hoćemo li matematiku? Je li vam dosadila matematika? Ta strašna matematika koja ulijeva strah i trepet. Pusta, dosadna formule.
Žao mi što on nije uspjelo, ima prekrasnih slika kako je matematika lijepa. Kad se vizualizira kakve nevjerojatne strukture proizlaze. Matematika je zabavna, čips ima formulu. Vic koji kruži je, koji ti je pin? A veli posljednji 4 znamenke broja pi. Dakle, matematika može biti i šaljiva, i zabavna, i lijepa, i uzbudljiva, i zagonetna. Hrvatski, engleski, bilo koji jezik. Danas sa Google translatorima i ostalim stvarima, svaki jezik nam je blizu. Znamo da je smiješno blizu, ali nema veze, iz dana u dan je bolje. To znači da možemo komunicirati bilo s kime. U doba kad nije bilo weba, u doba e-maila, 93. godine, su učiteljice iz Njemačke se povezale sa učiteljicama iz Meksika i njihova djeca su jedni drugima pisali na njemačkom, Njemci na njemačkom, na španjolskom, Meksikanci na njemačkom. Znate što su im pisali? Pisali su im o svojim predrasudama. Njemci su pisali, Meksikanci su lijeni, prljavi i glupi. A mali Meksikanci su njima na njemačkom odgovarali kako se oni osjećaju kad netko tako misli. I uzvratili, a Njemci su ratoborni, škrti i tvrdi, bez emocija. Onda su ovi pak rekli kako se oni osjećaju. U doba kada nije bilo niti weba, nego tek jedan gusti, stari, obični e-mail. Danas cijeli svijet je tu za komuniciranje, za istraživanje jezika. Ja često profesorima engleskog kažem da njihov zadatak nije samo poučiti djecu kako će savršeno koristiti British ili American English. Da uz to još im je veći zadatak naučiti komunicirati na, ne samo na European English i International English, nego još više na Chinese English, Indian English, French English. Jer je veća šansa da će razgovarati s nekim koji ima katastrofalan naglasak i groznu rečeničnu konstrukciju, a morat će se s njime sporazumjeti. Danas cijeli svijet nam je tu. Ja često pitam profesore jezika koliko često vi mailate se, razgovarate, koliko često skypate sa govornicima tih jezika, originalnim i onima koji to nije maternji jezik, taj strani jezik. Kemiju danas možeš raditi nevjerojatno opasne eksperimente na računalu. Nikoga nećeš poštetiti, ništa te ne košta, ništa ne možeš zapaliti. Fizika, biologija. Sada po svijetu su trend biohack labosi, gdje ovako tu, pored ove placa, pijace, nastane labos u kojem ljudi istražuju gene, svjetliće bakterije i slične stvari. Što nas kao učitelje danas mami da se bavimo time, da to istražujemo? Da čitamo na Google, da gledamo. Nastava zemljopisa od kad postoji Google Maps i Google Earth i web kamere je nešto sasvim nezamislivo u odnosu na prije. Svaki trg, svaki grad, svaki nacionalni park, svako mjesto u divljini nam je dostupno. Antarktika koju smo danas slušali, kamere su tamo, možeš ih gledati svaku večer. Graditi trodimenzionalne konstrukte i stavljati ih po mapama zajedno sa svojom djecom. Sve naše gradove i sela možemo digitalizirati, staviti gore i pisati o njima. Zar je zaista to toliko dosadno da na večer nemamo snage baviti se više svojom strukom? Sociologija, psihologija, logika, etika. Zar to nisu prekrasne struke, predivne? I da se bavimo njima. I sad zamislite, biti učitelj znači da radimo ne sa zatvorenicima, ne sa dužnicima banaka, ne sa onima koji nisu platili porez, ne sa onima koji se tuže i tužakaju, ne sa bolesnima i starima i nemoćnima, nego bavimo se sa mladim, veselim, neopterećenim, naivnim, znatiželjnim ljudima. Pa ima li ljepšeg društva, ima li ljepše publike, ima li ljepših klijenata nego što ih ima učitelj? I poziv nam je da istražujemo neku struku, da tražimo čudne pitanja i još čudnije odgovore na ta pitanja. Sami zajedno s djecom, sa svojim kolegama, da diskutiramo uzduž i popreko cijele Hrvatske i van nje, uz taj fantastičan internet. Čuli smo danas o zahvalnosti. Zvučat će smiješno, ali ja sam bio nevjerojatno zahvalan jutros kad sam vozio ovdje, jer sam se za prepaštenjem ustanovio da vozim nekom ogromnom brzinom. Zašto? Zato što je cesta fantastična. Ljeto sam bio u Njemačkoj, vozio sam po Njemačkoj i šokirala me niska razina kvalitete cesta. Uske su zakrčene, nema reakcije na nesreće,
Stalno se nešto popravlja, a građevinska kvaliteta ceste je katastrofa. Ovdje sam vozio brzo, spontano, zato što je ko avion. Sve glatko. Ne sjećam se kad sam vidio u inozemstvu tako lijepe i glatke ceste. Ne samo Slavonika koja je nova, nego ona stara cesta. Zvučit će patetično, ali zahvalan sam zato što u Osijeku danas pada kiša. Prvi put sam u Osijeku bio 93. godine. Padalo je nešto drugo. Neki od nas starih smo zaboravili to. Živimo u zemlji koja je demokratska. Možeš reći šta hoćeš. Ako se potrudiš, možeš pokušati utjecati na svoje predstavnike, takve kakve smo izabrali, da nešto pametnije odluče, na primjer, o školama. Živimo u zemlji koja ima prekrasnu klimu, divni geopolitički položaj. I zapravo sve ono što nam se na njoj ne sviđa je posljedica onoga što mi radimo, ali još više onoga što ne radimo. Biti učitelj uvijek i svuda je bilo teško. Ponekad i opasno. U Hrvatskoj danas je rijetko opasno, baš kad naljutiš nekog oca pa te dođe malo pretući, jer mu se ne sviđa ocjena, ali u svim drugim situacijama nije toliko opasno. Koliko će biti lijepo, to ovisi o tome koliko ćemo sami pobuditi u sebi ljubav prema djeci i ljubav prema struci. Ja smatram da biti učitelj je privilegija. Ja sam posebno privilegiran jer predajem na višim godinama fakulteta. Probao sam držati informatiku u trećem razredu osnovne škole i pobjegao sam glavom bez obzira. Pojeli su me živog. Užasno težak posao. Užasno težak posao. Napala me jedna mama. Dakle, nije to lagano, jednostavno i bezopasno. Ali zapravo privilegiran posao. Težak. Ne, nemaju učitelji pravi, učitelji nemaju 3 mjeseca dopusta i ne, nemaju slobodan cijeli dan. Ali krasan posao. Odgovoran i težak, ali krasan. I mislim da pored novca i društvenog statusa kojeg sami moramo stvarati, mislim da predlažem da učiteljima treba ljubav. Ponovo probuditi ljubav prema djeci, a još više ljubav prema svojoj struci. I svi ostali koji koristimo te škole i te učitelje od vrtića do fakulteta, i mi bismo, u skladu s današnjim savjetom, trebali biti zahvalni što imamo škole. Većina je dobro uređena i opremljena. U dobrom dijelu ima papira u WC-u i sapuna. Neki su čak i topli. Imamo 60.000 učitelja. I ova zemlja odvaja 6,5 milijarde novaca za plaće osnovnih i srednjoškolskih profesora, što nije dovoljno, ali golem novac godišnje. Mislim da bismo svi skupa trebali biti zahvalni što sve to imamo i razmišljati što mi možemo učiniti kao roditelji, kao braća, kao sestre, kao gospodarstvenici, kao oni koji još nemaju djecu, ali će nam djeca doći u školu i kao učitelji. I zato predlažem da svima nama treba ljubavi prema djeci i prema tim divnim predmetima. I sve one koji su roditelji, a nisu učitelji, pozivam da dobro razmisle što će reći ako jednog dana se njihovo dijete drzne, a sve su drski, pa mu kaže, dobro tata, ako ti misliš da ja moram imati 5 iz fizike, da vidimo kako sam ti iz te fizike. Dobro mama, ako ti misliš da trebam imati 5 iz književnosti, da vidimo kako si ti iz te književnosti. Što ćete tada odgovoriti? Jer ako im odgovorite, a ja sam prestar za to, ja nikad nisam bio dobar u tome. Ili ne do Boga, ako kao neki učitelj kažete, ja sam prestar i ne kužim se u kompjutere, ne mogu ja naučiti raditi s kompjuterom. Razmislimo koju poruku šaljemo. Hvala.